Zdravo i dobrodošla u današnji video. Danas je na redu tvoja prva špaga bez problema. Budući da vam je ovaj tip videa bio jedan od dražih, odlučila sam snimiti i drugi video. Imati ćemo danas 14 vježbi, kao što si vidjela kratke upute i krećemo sa prvom vježbom. Prva vježba za danas je Please Squat. Zauzeti ćeš poziciju širok raskoračnog stava, šire od ramena i guraš svoja koljena široko na van i ideš što dublje u čučanj. Nakon toga odmah nastavljamo sa 10 pulsacija, dakle nastavljaš što dublje ići u čučanj i osjećaš kako se tvoje prepone istežu. Krećemo sa drugom vježbom, dakle uraditi ćemo krug sa nogama, dakle što šire i što višlje sa nogom i ulazimo duboko u čučanj. Na lijevoj strani možeš vidjeti i lakšu varijantu i odradit ćemo 10 ponavljanja, jedan put brojimo sa lijevom i desnom nogom. Prelazimo na sljedeću vježbu, zauzeti ćeš poziciju širokog čučnja i sada ćemo uraditi stezanje za prepone. Kada prebaciš težinu na nogu, dakle prvo nam stopalo cijelo mora biti na podu i zatim rotiramo prste prema gore i tako prebacujemo stav sa stopala na petu i ulazimo svaki puta sve dublje kako bi istegnuli i zagrijali mišiće i ligamente u našim preponama. Sada ćemo odraditi i laganih 10 pulsacija na jednoj strani i odmah prelazimo na drugu stranu. Vidiš kako su nam prsti gledaju prema gore. Prelazimo na sljedeću vježbu, dakle istežemo našu stražnu ložu, nastojimo svoje tijelo prinijeti što bliže svojoj nozi i zadržavamo ovu poziciju i također možeš vidjeti koja je lakša varijanta ako ne možeš ući toliko duboko u pokret, ali sa vremenom i redovitim izvođenjem ovih vježbica tvoj opseg pokreta i tvoja fleksibilnost će se povećavati, tako da budi strpljiva i uporna i vidjet ćeš napredak. Nakon toga prelazimo na sljedeću vježbu koja se zove iskorak unazad i uraditi ćemo prilikom svakog iskoraka 3 pulsacije. Ima na umu da svaki puta kada zakoračimo unazad želimo ući što dublje u taj iskorak i da zaista osjetimo kako se naša prepona isteže. Nakon toga odmah nastavljamo na sljedeću vježbu. Dakle, tvoja potkoljenica je na podu, prebacujemo težinu tijela na prednju nogu i guramo svoje kukove prema naprijed, dakle ulazimo što dublje u taj duboki čučanj u iskoraku i osjećamo kako se naši ligamenti u kuku istežu. Sada ćemo malo istegnuti i naš kvadriceps, pokušaj dakle odraditi ovu vježbicu, ako ne možeš, možeš samo lagano podignuti potkoljenicu. Sada ćemo odraditi istu ovu vježbu na drugu nogu, dakle nastavljamo sa iskoracima unazad i radimo 3 pulsacije i ulazimo svaki puta sve dublje i dublje u pokret. Pazi da ne gubiš balans, aktiviraj mišiće trbuha, tijelo nagni malo prema naprijed ako gubiš ravnotežu. I odmah prelazimo na istezanje prepone, dakle guramo svoje kukove prema naprijed, prebacimo težinu na prednju nogu, zatim ju vratimo na stražnju i tako odradimo 5 puta i istežemo naše ligamente u lijevome kuku.
I sada ćemo malo istegnuti i naš kvadriceps, zadržati ćemo ovu poziciju nekoliko sekundi. Sada prelazimo na vježbe na podu. Prva vježba na podu je takozvani modificirani leptir. Položit ćeš svoju nogu na suprotnu nogu koja je ispružena i svojom rukom aktivno guraš svoju nogu, odnosno svoje koljeno prema podu i tako 5 do 7 ponavljanja i zatim ćemo zamijeniti nogu i raditi ćemo isto. Dakle, jednom rukom potiskujemo naše koljeno prema podu, a naše stopalo je na suprotnoj nozi, leži ugodno. Sada ćemo sjesti ovako na pod i raširiti ćemo naše noge. Ti ćeš možda moći raširiti svoje noge nešto manje, odnosno više ćeš imati noge u poziciji slova V i zatim se istežemo na jednu stranu, zatim idemo u centar. Možda ćeš se ti spustiti više, možda manje, jedno i drugo je u redu. Nastojimo zadržati svaku poziciju nekoliko sekundi i onda prelazimo na sljedeće stopalo, odnosno na sljedeću nogu. Sada ćemo se sjesti na ovaj način, tako da je jedna noga ravno ispružena ispred nas, a drugu nogu pokušamo postaviti po 90 stupnjeva, zarotiramo se prema nazad i zatim spuštamo svoje tijelo na nogu koja je ispružena naprijed. Idemo između nogu i zatim do straga na nogu. Isto ćemo ponoviti i na drugu stranu, dakle spuštamo se na nogu koliko ide, zatim idemo u sredinu. I onda idemo na stražnju nogu, pokušavamo približiti svoje tijelo maksimalno. I sada ćemo odraditi sljedeću sklopku, dakle sjesti ćeš na ovaj način, spojiti ćeš svoje noge, uhvatit ćeš se za svoje pete i pokušavaš prinijeti svoj trup, odnosno svoje tijelo što bliže nogama. Za sljedeću vježbu odmicat ćemo nogu u stranu, u naprednoj verziji odmičemo samo jednu nogu, a u početničkoj možemo odmicati dvije noge istodobno. Nastojimo da su naši kukovi što više na podu, dakle da se naša leđa i kukovi ne dižu u zrak, možemo si pomoći sa objem rukama tako da pritisnemo naše kukove uz pod i guramo nogu što više na stranu. Prelazimo na sljedeću vježbicu koja se zove žabica. Dakle, zauzeti ćemo ovu poziciju kao što vidiš na videu i zatim podižemo svoj trup gore u zrak. I nadam se da su ti se ove vježbice svidjele. Ako želiš ući u svoju prvu špagu, uradi ove vježbe 2 do 3 puta tjedno. Ako za sada ne možeš ući, možeš koristiti ploče za jogu, možda nekakvu dekicu ili jastup kako bi bila malo odignuta od poda i s vremenom ćeš ući u svoju prvu špagu. Ako si prvi puta ovdje, nemoj se zaboraviti subscribe-ati na moj kanal, a mi se vidimo i družimo u sljedećem videu.